nakon raspada obrane pokušavamo se organizirati između sebe da bi skupili ljude koji će nastaviti voditi obranu u gradu. Samo tvrđavu ovdje na Imperijalnom Srđu pristiže sve više i više branitelja, što pojedinačno, što u nekim grupicama iz raznih sastava. I dolaze čak i organizirane grupe, vojno ustrojene postrojbe koje su nam došle u pomoć iz drugih krajeva Hrvatske. Samostalni vod 4. gardijske brigade došao je kao prva postrojba iz sastava 4. gardijske brigade u obranu grada Dubrovnika. Napomenuo samo da niko od hrvatskih branitelja ovdje na ovom položaju nije stradao od neprijateljskog metka, nego da su svi stradali od granata. I da nije bilo mogućnosti da mi njih tako mrtve izvučemo odavdje, jer postoji mogućnost samo da nas još više izgine. Tenkovi su lupali, znači 4 dana nisu stajali tenkovi, 5 tenkova je lupalo u tvrđavu. Cijeli svijet se vrtio od tih detonacija granata, znači jednostavno nisi imao osjećaj ni za vrijeme ni za prostor. I kad je general zapovjedio povlačenje, pao na kamen sasvita, iako smo znali da smo tek tada gotovi. Moram priznati da je taj 11. mjesec bio zaista težak mjesec u svakom pogledu, jer smo imali osjećaj jednoga beznađa. Vidiš ove naše momke koji su srcem i dušom išli, ponos im je bio taj koji ih je nosio za Hrvatsku, za svoju državu, kako ginu. Ovaj prostor je tako specifičan da padom bilo koja od položaja koji smo držali, prostor pada kao domino kocka. Nastao je problem jer praktički nije bilo zapovjednika, nije bilo vojske, nije neko htio preuzeti odgovornost za to.